Prije 5 godina sam bio na čelu izborne kampanje HDZ-a za predsjednika Republike i pobijedili smo. I ovoga puta ćemo pobijediti. Naša će kandidatkinja Kolinda Grabar-Kitarović pobijediti u drugom krugu, u to sam čvrsto uvjeren. Nama je na čelu Hrvatske države potrebna osoba koja voli svoj narod, koja voli sve hrvatske ljude, koja voli hrvatsku zemlju i koja će s ljubavlju svoju državu u svijetu predstavljati. Nama treba osoba kojoj je Hrvatska na prvom mjestu i to Hrvatska bez kompleksa. Nema više onih prostora, ovih prostora, naših prostora, regiona. Postoji Hrvatska kao politički zapad i postoje naši hrvatski susjedi. Izađimo na izbore 5. siječnja, zaokružimo osobu pod brojem 2, to je Kolinda Grabar-Kitarović. Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednica, jer Hrvatska zna.